Dobar večer, poštovani gledatelji. Evo nas još jednom u emisiji u prvom planu televizije Dijadora u kojoj gostuje Josip Bilaver, državni tajnik u Ministarstvu mora, prometa i pomorstva infrastrukture. Ovo je onaj najduži naziv ministarstva kojeg uvijek zaboravim točno iscitirati, ali mislim da sam manje više sve ove segmente rekao. Gospodine Bilaver, dobrodošli. Hvala vam, dobro večer vama i svim gledateljicama i gledateljima. Evo, vi ste tu naš domaći čovjek, što bi se reklo, Eli Bilaver iz Škabrnje. Rođeni ste doduše u Zadru. U Zadru je mjesto rođenja, tako piše u osobnoj iskaznici. Danas je, evo, gospodine Bilaver, 25. lipnja, koji je do lani bio dan državnosti, ali evo, vlada na čelu sa HDZ-om, kojem i vi pripadate, donijela odluku da se 25. lipnja zapravo pretvara u spomendan, a da državni blagdan postaje 30. svibnja. Pa evo, jeste li vi osobno zadovoljni i kako osluškujete reakcije ljudi na činjenicu da smo promijenili taj blagdan? Da, pa mislim da su reakcije jako pozitivne, da ovaj današnji datum nikad nije onako zaživio u narodu kao što je to 30. svibnja bio i da je vlada HDZ-a napravila jedan dobar potez, jer puno ljudi je negodovalo upravo iz razloga što je došlo do promjene 2000. godine u obilježavanju tih dana. Smatram da je ovako puno primjerenije. Međutim, gledajte, uvijek će biti netko tko nije zadovoljan, tko nije sretan, ali ovo tumačenje je puno bliže povijesnoj istini kako ono i zapravo jest. Da. Evo, iz Škabrnje ste podrijetlom, zapravo su već vaši roditelji iz Škabrnje, dakle ne mogu reći da ste podrijetlom jer ste zapravo iz Škabrnje, jer su Bilaveri, dakle čak sam vidio, čak vam je adresa put Bilavera u Škabrnju. Dakle, da. To je vrlo, vrlo definirano. Imali ste 5 godina, gospodine Bilaver, kad je bio pokolj u Škabrnji, koji se obilježava kao jedna od najvećih nacionalnih tragedija u suvremenoj povijesti hrvatskog naroda. I evo, je li se sjećate tih strašnih dana i u kakvoj uspomeni nosite, s obzirom da ste bili 5-godišnje dijete, te strašne događaje? Da, naravno da se sjećam. Kada govorimo o promjeni ovih dana i obilježavanju, meni je drago da je u ovoj promjeni uvršten upravo i dan obilježavanja i sjećanja na sve žrtve Vukovara i Škabrnje, naravno svih poginulih u Domovinskom ratu. I sigurno kada smo o tome razgovarali i na predsjedništvu stranke, a kasnije i na užem kabinetu vlade i vlade, da sam bio jako ponosan na to što je Škabrnja dobila svoje mjesto u kalendaru. Sjećam se, to je, da, tog dana ujutro, tada sam imao 5 godina, oko 7 sati je počeo napad. Mi smo vrlo brzo išli do podruma gdje je nama bilo predviđeno da budemo u skloništu. Žene i djeca, odrasli su već bili okolo na položajima. Međutim, s obzirom da su granate jako padale, nismo uspjeli doći do mjesta koje je bilo predviđeno za nas, pa smo svratili u prvi na koji smo naišli. Tu se okupilo na kraju nas 50-ak iz cijelog tog dijela Škabrnje, iz našeg zaseoka. I bilo je to mučno. Već prvog dana na večer su Srbi došli u kuću. Mi smo bili u podrumu, a četnike smo čuli kako razbijaju i pljačkaju gore na katu. Tako je prošao prvi dan, cijela noć. Sva sreća da nas nisu čuli nas djecu dok su prolazili. U tom trenutku Bog je dao da stvarno budemo svi mirni kao bubice, što bi se reklo. Sutradan cijeli dan smo još proveli u tom podrumu i tek sa drugog dana na noć, između drugog i trećeg dana, smo izišli negdje oko 2-3 sata u noći, nas 50-ak, kroz polje prema jugu, prema Prkosu, Galocu, Gorici. I po samom putu smo imali isto neugodnosti, jer naletili smo na jedan tenk koji je ostao ukopan u tom blatu, koji je počeo pucati onako po nama. Bilo je jako strašno zapravo, pogotovo za nas, mlado djecu. Sjećate li se tog trenutka, budući da sad iz perspektive već zrelog čovjeka razmišljate o toj prošlosti, ali tad kad ste imali 5 godina, sjećate li se toga kao trenutka kada ste kao dijete imali strašnu traumu i strah? Je li vas bilo strah ili možda niste jednostavno znali što se događa oko vas? Bili smo svjesni, sjećam se ja, teško je reći svih detalja, ali gotovo svega što se događalo, što se pričalo, koliko smo čekali, hoće li se naši stariji muški odrasli vratiti taj dan s položaja, donijeti nam nešto za pojest, tako da apsolutno to je
To je ostavilo određene traume, ali i nakon toga smo nastavili, ja sam nastavio život u Zadru, opet smo bili na prvoj crti bojišta, pod granatama sam išao u osnovnu školu Smiljevac i sigurno 4 do 5 puta me zateklo na putu do škole granatiranja, tako da su to sve sigurno stvari koje se duboko urežu u sjećanje jednog djeteta. Da. Evo, u svakom slučaju, svi žitelji Zadarskog kraja, pogotovo Škabrnje, Škabrnjanci, Škabrnjake, mislim da mogu biti jako ponosni. Evo da je u nazivu, službenom nazivu jednog državnog blagdana ime Škabrnje. Dakle, dan sjećanja na sve žrtve Domovinskog rata, ali u nastavku naziva blagdana i dan sjećanja na žrtve Škabrnje i Vukovara, tako da je to svakako su to dva velika, velika simbola, dakle, naše nedavne prošlosti i uopće dva simbola nacionalne tragedije koji smo svi skupa na neki način prošli kroz Domovinski rat. Gospodine Bilaver, nekako vas ekonomija prati u biografiji, srednja ekonomska, ekonomski fakultet, pa poslije diplomsko usavršavanje, opet menadžment i tako dalje. Evo, dakle, ekonomija, ali ste evo u politici nekako. Je li vam ta ekonomija i ta znanje iz ekonomije, uopće ta orijentiranost na ekonomska pitanja i teme pomaže u politici, u promišljanju politike i političkog života? Sigurno da pomažu. Meni je od uvijek bila ekonomija zanimljiva i volim pratiti gospodarske trendove, događanja, kako kod nas, tako i u svijetu. A kada govorimo o politici, onda mi je to srodno jedno s drugim. Sve odluke koje se donose na političkoj razini, na kraju krajeva utječu i na kretanje u gospodarstvu, na bolji standard građana. Kad sam se uključivao u politiku, onda sam se uključio iz jednog od glavnih razloga, to je da podignemo razinu i standard življenja u Hrvatskoj. Tako da, evo, završio sam srednju ekonomsku školu u Zadru, ekonomski fakultet u Zagrebu, sad sam na poslijediplomskom specijalističkom studiju isto u Zagrebu. I puno mi je pomoglo i u mom profesionalnom radu u ministarstvu, posebice u povlačenju europskih fondova, gdje se možemo pohvaliti sa stvarno dobrim rezultatima i ta ekonomska pozadina mi je apsolutno pomogla u tome. Oženjen otac jednog djeteta, jedna curica, tako. Evo, na Facebook profilu vas se može pratiti, tako da ste tu dosta, dosta prisutni. I na jednoj od fotografija vaše obitelji koju ste postavili na Facebook profil ste dole napisali: nedjelja se i zove tako zato što se nedjeljom ne radi ili ne dela, kako bi se reklo. Pa evo da vas ovako usput samo pitam, je li vaš osobni stav i stav HDZ-a da bi nedjeljom stvarno trebao biti slobodan dan, da nitko ne smije prisiliti radnika da radi nedjeljom ukoliko ne u specifičnim djelatnostima gdje se to mora, i možemo li očekivati da će u tom smislu možda biti nekih trajnih zakonskih normi koje će regulirati to područje rada i nerada nedjeljom? To jest jedna od točaka HDZ-a u našem predizbornom programu. To jest moj stav, osobni stav. Dolazim iz katoličke obitelji i svake nedjelje idem na misu i smatram da bi svaka osoba koja cijeli tjedan radi neumorno da bi trebala imati jedan dan odmora i radi samog sebe da se odmori i da jednostavno prikupi snage, napuni baterije za tjedan koji je ispred nje, ali mislim da je to jedno demografsko pitanje, da apsolutno bi svaka osoba se mogla, trebala posvetiti barem jedan dan svoje obitelji i s njom provesti jedan dan, imati nedjeljni ručak, nakon toga druženje. Mislim da je to jedan standard koji bismo trebali uvesti u Hrvatsku. E sad, kako ćemo to uskladiti sa turističkom sezonom, sa zahtjevima tržišta, o tome postoji niz modela, ja sad o tome nema ni potreba da to govorim, ali postoje načini, imamo primjerice i u Austriji, apsolutno ništa ne radi nedjeljom, pa je Austrija jedna od najrazvijenijih europskih zemalja. Dakle, i sa ekonomskog pogleda, sa demografskog pogleda, ali i sa svojeg osobnog pogleda kao vjernika, smatram da bi nedjelja trebala biti neradan dan. Evo, kada čitamo medije, odnosno kada čitamo kako mediji rezoniraju, pa i obični ljudi u svakodnevnom životu, mi smo mnogi skloni neke političare, javne osobe kao što ste vi, svrstavati u neke ladice, da tako kažem. Pa evo, kad se govori o Josipu Bilaveru, može se čitati na portalima da ste vi manje više čovjek koji je zapravo lansiran u vrh politike u vrijeme dok je HDZ-om predsjedao gospodin Karamarko, odnosno od ovog sabora iz 2016. Pa se onda obično tako govori: ovo je
Karamarkov čovjek, ovo je Plenkovićev čovjek, ovo je Sanaderov čovjek. Dakle, ali doduše vi ste, evo i HDZ se mijenja, naravno mijenja svoja vodstva, vi imate neku svoju linearnu karijernu situaciju u kojoj ste evo danas već i kandidat na listi HDZ u 9. izbornoj jedinici. Pa je li to baš tako? Je li to baš tako da ovisi s kim ste dobri ili bliski, pa o tome ovisi kako ćete u stranci zapravo profitirati ili karijerno napredovati? Da, ja sam pola svog života u stranci. Znači, sa 17 godina sam se učlanio u stranku. Još dok je bio predsjednik stranke Ivo Sanader, sam postao glavni tajnik stranke. Pa dok je bila predsjednica Kosorica, tad sam isto obnašao dužnost glavnog tajnika stranke. Kada je došao gospodin Karamarko, tad sam postao predsjednik mladeži. Kada je došao gospodin Plenković, tada sam isto obnašao dužnost predsjednika mladeži i potpredsjednika stranke, sve do nedavno, do zadnjih unutarstranačkih izbora. Prvi put sam na listi za sabor bio 2011. godine, pa 2015. godine, 2016. godine, sad 2020. godine. Inače, u životu, ako netko je visoko u politici ili relativno visoko, ovisi kako to gledate, onda ljudi jednostavno vole davati etikete. Bio on od ovoga ili od ovoga. To je za lakše razumijevanje, da, a možda i krivo razumijevanje stvari. Ja vam poštujem legitimno izabrano vodstvo stranke. Kao što sam poštovao i onda, poštujem i danas, poštovat ću i u buduće. Nikad neću govoriti ružno o predsjednicima koji su bili prije, jer smatram da to nije ljudski. Ako imaš nešto reći u tom trenutku, onda to kažeš. Ja to uglavnom, ako imam nešto za reći, predložiti, govorim unutar vrata, odnosno prostorija stranke, i o tome onda mogu raspravljati. I mogu reći da sam stvarno, što se tiče toga miran, ja sam uz sve ovo što, zašto sam se uopće počeo baviti politikom, to sam i prije rekao, da bi napravio nešto za Hrvatsku, da bi napravio nešto za svoj kraj. Ako nešto misliš napraviti, nešto misliš promijeniti, onda je logično da uđeš ili u nekakvu udrugu ili nekakvu organizaciju. Ja sam odabrao političku stranku koja je meni svjetonazorski jako bliska. Ja dolazim iz katoličke obitelji, dolazim iz Škabrnje, iz našeg podneblja, koje je zahvalno i prvom predsjedniku dr. Franju Tuđmanu i HDZ-u i našim braniteljima na stvaranju Hrvatske, i zato sam odabrao HDZ i putem, evo, sad mogu reći da sam i zahvaljujući stranci bio pomoćnik ministra i saborski zastupnik i pomoćnik ministra, danas sam državni tajnik, ali sam preko toga uspio napraviti niz projekata za našu županiju, na što sam osobito ponosan. O projektima i programima, izborim ćemo naravno u kasnijem dijelu razgovarati, ali sad ste mi dali nekako povod za jedno potpitanje, ili zapravo pitanje. Kad ste govorili, identificirate se naravno javno i kao katolik i kao privrženi HDZ-a zbog svjetonazorske bliskosti sa strankom itd. i spominjete doktora Franju Tuđmana. Međutim, sada se pomalo događa na političkoj pozornici Hrvatske da dio političkih snaga zapravo na neki način hoće se predstaviti da su autentičniji u tim pitanjima od HDZ-a, recimo, koji, ajmo reći, začetnik jednog potpuno novog povijesnog doba u Hrvatskoj i koji na neki način simbolizira i raspad komunizma itd. E sad, ono što bi se reklo, hoće ukrasti Božić HDZ-u. Je li to samo loša imitacija ili to predstavlja pomalo ozbiljan, da kažem, HDZ-u problem, s obzirom da oni jedan dio javnosti uistinu uspiju uvjeriti da su oni prava desnica, da su oni domoljubi, da su oni privrženici nacionalnih interesa, a HDZ optužuju čak da ide u lijevo, da ide u nekakav građanski centar itd. Evo, kako na to gledate s obzirom na ovo što ste prije rekli? Da, ja za njih kažem da su oni jedan loš pokušaj kopiranja HDZ-a. Jer svi se oni mogu pozivati na doktora Franju Tuđmana, ali Franjo Tuđman je osnova samo jednu stranku i cijeli svoj život je bio u njoj, a to je HDZ. Kada govorimo o politici HDZ-a, onda možemo reći da ona je upravo ondje gdje ju je i usidrio i stavio doktor Franjo Tuđman, a to je politika desnog centra, narodnjačka politika, demokršćanska politika, i mislim da je vlada HDZ-ova u ovom mandatu pokazala apsolutno sve odlike tog programa. Ako gledamo sastav vlade, onda vidimo da je tu
i general Krstičević bio donedavno, i general Medved, i još niz hrvatskih branitelja koji su članovi ove vlade. Ko onda može reći da ima desniju i domoljubniju politiku od HDZ-a? Ako gledamo čitavi niz drugih politika, onda vidimo da je zapravo jedina osobina tih stranaka sa takozvane desnice da oni zapravo nisu uspjeli u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, da su oni u nekim svojim procjenama pomislili da je najlakše doći do nekog svog svjetla na pozornici upravo napadima na HDZ. Ja smatram da je to loše, jer i predsjednički izbori su pokazali da upravo napadom na HDZ, tadašnju našu kandidatkinju, otvaraju prostor jačanju ljevice i pozicioniranju ljevice na političkom spektru. Sada se događa slična situacija, opet te stranke krajnje desnice napadaju Hrvatsku demokratsku zajednicu predstavljajući se da su oni autentični, ne znam u čemu bi bili autentični od nas, pa evo prije ste spomenuli i između ostalog imenovanje ovih novih blagdana i praznika, zakon o hrvatskim braniteljima. Jednostavno opet na neki način otvaraju prostor povratku ljevice na vlast, a kasnije ćemo o tome, možemo razgovarati o tome što bi to značilo za Hrvatsku kad bi se, ne daj Bože, vratili one na vlast. Ako sam vas dobro razumio, s obzirom da ste povukli paralelu sa rezultatima predsjedničkih izbora, ukoliko, sad razgovaramo o mogućim svim solucijama, ili Bernardić postane premijer, moglo bi se dogoditi matematički gledano da mu je u tome pomogla upravo ova opcija Domovinski pokret i dakle cijela ova grupacija ili na desnici koja sebe zapravo definira pravom, autentičnom desnicom. Kada mi to kažemo, oni se brane da to nije istina. Međutim, matematika je egzaktna tu. U drugom krugu predsjedničkih izbora, da su svi ljudi koji su glasali za Škoru, glasali za Kolindu Grabar-Kitarović, ona bi danas bila predsjednica. Međutim, gospodin Škoro je pozvao sve birače da napišu broj 3 i da zaokruže broj 3. Imali smo preko 100.000 nevažećih listića okruženih broj 3. Što to znači? To znači da je svjesno pozvao ljude da prepuste mjesto na Pantovčaku Milanoviću. Sada vidimo ovih dana što je rezultat dolaska Milanovića, čovjek koji je bio u kampanji ujedna umivena politika, vrlo brzo se razotkrije zapravo šta stoji iza svega toga. Kako ste kao političar doživjeli njegovu izjavu da možda i neće izaći na izbore parlamentarne? Da, a mislim... Kako vi to tumačite? Jedna vaša kolegica je stranačka koja je isto kod mene gostovala, imala jednu zanimljivu tezu, da je on to zapravo rekao zato što intimno ne može zamisliti Bernardića na mjestu premijera, ali to ne smije reći. Pa je onda išao neki narativ izmislio ili da možda neće ni izići. Da, opće poznato je da oni nisu baš u najboljim odnosima bili ni u stranci. Pa je možda jedan od razloga je to. Ali bez obzira na to što mi svi znamo da Bernardić ne bi bio dobar premijer i bez obzira što ni to on ne može zamisliti da bi uopće dođe u tu funkciju, mislim da nije baš odgovorno od predsjednika države da poziva na apstinenciju od izlaska na izbore. To mi je malo kontradiktorno, jer tako ljudi su mogli reći ne želim ići na izbore, ne želim glasati za njega, za predsjedničke izbore. Mislim da to nisu dobre poruke i da bi političari u svojem govoru, u svojim nastupima ipak trebali i poštovati zakon, ali i držati do kvalitetnih demokratskih uzusa. To je jedno od glavnih pitanja je mogućnosti izlaska na izbore. Svako 4 godine imamo parlamentarne izbore i apsolutno trebaju svi pozivati da iziđu na izbore, da zaokruže ono za što oni smatraju da je pozitivno. Da. Kad smo već evo kod izbora, vi ste, gospodine Bilaver, na 8. mjestu liste Hrvatske demokratske zajednice u 9. izbornoj jedinici, koju mi ovako popularno volimo zvati Zadarska izborna jedinica, jer evo Zadar nekako najveći bazen birača u toj izbornoj jedinici, uz naravno dijelove Šibensko-kninske, uz dio Like i tako dalje. Pa evo, po čemu je... Po vašem obrazloženju, lista HDZ-a u 9. izbornoj jedinici bolja od drugih lista. Što je recimo tu specifično što biste vi izdvojili da bi recimo zadarske birače moglo po tim kriterijima i argumentima koje vi imate na neki način potaknuti da glasaju za vašu listu? Pa tu je više stvari. Jedna od možda je najvažnijih je što na ovoj listi ima najviše Zadrana. Mi imamo od 14 pozicija, 5 pozicija koje zauzimaju ljudi koji dolaze iz naše županije.
Na drugoj poziciji je Grozdana Perić koja je dokazana u Saboru, prije toga radila u gradskoj upravi, vodila financije, sada je vodila odbor za financije u Saboru i svakako zaslužuje to mjesto. Na petoj poziciji je gospodin Rade Šimičević, dugogodišnji ravnatelj srednje škole u Zadru, gimnazije, branitelj koji je, kad je bilo najpotrebnije, uzeo pušku i išao braniti svoje mjesto od napada agresora. Na osmoj poziciji je moja malenkost. Je li to prolazna pozicija? Evo sad vas već pitam koliko će vas ući. Ono, zanemarimo sada preferencijalne glasove, o tome ćemo malo kasnije. Osma pozicija, budući da mnogi govore da se očekuje 8 do 9 mandata, recimo to je nekada granična, sad recimo očekivanja su tu negdje, bojite li se da možda ćete nekako za malo pa ispasti ili ste sigurni u prolazu u Sabor po ovom klasičnom modelu ulaska 8 ili 9? Ja sam siguran da ćemo mi dobiti najmanje 8 mandata i to je dobro, to garantira pobjedu HDZ-a na nacionalnoj razini. To nam jest svima cilj. Osim mene tu je još na listi i Nikolina Baradić i na 14. poziciji gospodin Božidar Kalmeta. Ono što je bitno da mi imamo na prolaznim mjestima nakon dugo vremena 3 prolazna mjesta za ljude iz Zadarske županije. To nema ni jedna druga lista, a to ipak našim biračima garantira da će to biti ljudi koji su se borili i koji će se boriti upravo za projekte, za poboljšanje kvalitete života, za našu županiju. Nama su dragi i Šibensko-kninska županija, i Splitsko-dalmatinska, i Ličko-senjska. Međutim, naravno da smo predloženi od strane Zadarske županije i da nam je na prvom mjestu Zadarska županija. Spomenuli ste gospodina Kalmetu, evo na neki način to je neki njegov comeback u politiku, je li, nakon određene stanke vremenske, ali on je na 14. mjestu. Sad, je li to neka simbolična podrška, iako mnogi analitičari, komentatori, pa i po medijima se može pročitati da on, bez obzira što je 14. da je zadnji, ali najvažniji kandidat na listi. To je dobar zaključak. Kao prvo, gospodin Kalmeta nije nigdje ni otišao da bi imao comeback. On je cijelo vrijeme tu i to što nije bio 2016. godine na listi je bila njegova odluka i on je i tada dao punu podršku listi HDZ-a i tadašnjoj pobjedi HDZ-a na parlamentarnim izborima. On je i sada mogao birati s obzirom na sve rezultate koje je on ostvario, a i koje je Zadarski HDZ ima unutar stranke i uvažava, on je mogao birati poziciju koju želi na listi i on je sigurno jedno snažno i kvalitetno ime koje je sam izabrao biti na 14. poziciji i to je jedan garant. Ja sam uvjeren da će on dobiti najveći broj preferencijalnih glasova i ja ovim putem isto pozivam sve one koji misle dati svoj glas, da daju svoj glas gospodinu Kalmeti, jer ćemo na taj način dobiti još više Zadrana na listi, još više zagovornika Zadra i Zadarske županije u Saboru, a samim time i u budućoj vladi. Tako da, s obzirom na sve ono što je on napravio u svojim mandatima gradonačelnika za grad Zadar, za sve velike projekte od Višnjika, Gaženice, dolaska autoceste praktički u Zadar, do vremena kada je bio 2 puta ministar u vladama Hrvatske demokratske zajednice, mislim da zaslužuje apsolutno povjerenje i on je na neki način i garancija da će i ova lista, ali i buduća vlada i dalje držati do interesa grada Zadra, Zadarske županije. Ukoliko se dogodi taj veliki rezultat koji vi očekujete, hoće li to biti, da tako kažem, politički kapital koji će vam omogućiti da na nacionalnoj razini se izborite, da Zadar konačno dobije, Zadarski kraj da dobije možda i bar jednog ministra, pa još 2 državna tajnika, jer znamo da realna politika ipak funkcionira na način da imati, pod navodnike, svoje ljude u izvršnoj vlasti, znači lakšu komunikaciju, dakle lakše prezentiranje projekata i koordinaciju, dakle lokalno-nacionalno, ili kad imate ljude koji su... Mi sa primjerice 4 mandata u budućim mandatima HDZ-a apsolutno da dajemo i jedan veliki legitimitet i jednu veliku snagu predsjedniku županijske organizacije HDZ-a gospodinu Kalmeti,
adut za pregovore za sastavljanje buduće vlade. I on je sam u najavama rekao da očekuje i mjesto ministra u budućoj vladi HDZ-a za nekoga iz Zadarske županije i više nas državnih tajnika. Prema tome, mislim da bi svi, s obzirom da vjerujemo da će HDZ dobiti izbore, mislim da bi nam bilo interes da ta pobjeda bude što uvjerljivija sa što više mandata za naše ljude iz naše županije, jer time smo onda jači naravno i u Zagrebu. Može li se još kratko do prvog dijela emisije imamo, može li se dogoditi da pomicanjem određenih ljudi i sa liste na nekakve izvršne funkcije u državnoj administraciji da dođe do toga da čak još veći broj Zadrana na koncu uđe u Sabor, pa evo i kolegica Nikolina Baradić koja je na 11. mjestu, ali se može dogoditi da i ona postane saborska zastupnica uslijed takvih, je li? To nam je cilj. To nam je cilj da svi koji su na listi stvarno budu u Saboru, odnosno jedan dio da bude u Saboru, jedan dio nas da budemo u izvršnoj vlasti, i mislim da je to garancija da će se svi projekti koji su započeti i svi projekti koji se pripremaju biti izvršeni u budućem razdoblju koje je pred nama. O projektima ćemo u drugom dijelu emisije. Poštovani gledatelji, evo kratka stanka, vraćamo se u studio i nastavljamo razgovor s našim gostom. Evo nas, poštovani gledatelji, u nastavku emisije u prvom planu. Naš je gost Josip Bilaver, državni tajnik u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture. Inače, kandidat na listi Hrvatske demokratske zajednice u 9. izbornoj jedinici. Evo, nastavljamo razgovor. Gospodine Bilaver, evo, idemo opet malo ležerno ovaj drugi dio uči emisije s jednim pitanjem koje sam pročitao na jednom portalu. Ovako, dosta mi je bilo intrigantno, zanimljivo, bizarno, da ste vi čak, evo, kao mlad političar došli ni krivi ni dužni u situaciju da ste čak u Briselu vodili, predsjedali vijećem ministara. Evo ima tu jedna fotografija, ja ću zamoliti našu režiju da nam to i pusti. Pa evo kako je do toga došlo da ste, evo, ispred vas upravo piše da ste predsjednik vijeća, je li, ministara. Kako je došlo do toga? Obrazloženje novinskog članka je da je finska ministrica morala nešto naglo otići doma, pa nije mogla ona to raditi, pa ste vi zamijenili. Da, ja sam predstavljao, to je 2 dana trajalo vijeće. Prvi dan sam bio u ulozi predstavnika Hrvatske i našeg ministarstva. Dogodilo se, mene su prišli, ja sam vidio da se nešto događa i nakon toga mi je došao glavni tajnik vijeća i rekao mi je: jesi ti sutra tu cijeli dan? Ja kažem jesam. Jesi 100% tu? Ja kažem jesam, što se događa, ne znam. Kaže: dobro, vjerojatno ćeš voditi vijeće. Mislim, to je onako bilo poprilično šokantno, zato što inače za vođenje vijeća se pripremaš neki duži niz, pa čak i mjesec, 2 dana. Ja sam rekao, ok, ako je to tako pravilo da zemlja koja je predsjedatelj sljedeća, to je tako pravilo, onda moram. Prihvatili ste izazov? Prihvatio sam izazov, tada sam dobio materijale na finskom jeziku, što mi nije bilo zanimljivo, onda sam ih molio da to prevedu na engleski. I sutradan je sve dobro prošlo. I bili su i oni zadovoljni, ja sam ih pozvao za protuuslugu da dođu na ljeto ovdje u Hrvatsku, da posjete Hrvatsku, naravno da svoje novce potroše ovdje, a ne negdje drugo. Da. Evo, kad smo već kod Europe, prije nego pređemo na ove projekte i programe, ono što praktički znači život svih nas građana, iako su to nažalost u predizbornoj kampanji najmanje zanimljive teme, a životno su najrelevantnije, ali to je tako valjda u kampanjama se ove ideološka svjetonazorska pitanja naprosto nametnu. Ali kad smo već kod Europe, ima još jedan fenomen. Recimo da ova politička grupacija koja sebe smatra autentičnom desnicom i zapravo autentičnom antikomunističkom politikom, činjenicu da je Hrvatska izišla iz komunizma i da je orijentirala se prema zapadnoevropskom kulturnom i religijskom i gospodarskom i svjetonazorskom klubu, dakle prema zapadnoj Europi, sad oni zapravo zagovaraju gotovo pa otvoreno jedan antieuropski, rekao bih, narativ, je li, zapravo skoro pa traže da Hrvatska iziđe iz Europske unije. Evo, kako gledate vi na to kao čovjek koji je sudjelovao na koncu konca u radu stranke koja je jedna od najzaslužnijih političkih snaga da se ostvari taj nekakav strateški cilj članstva u Europskoj uniji i NATO-u, i kako bi zapravo to uopće izgledalo da mi danas nismo u Europskoj uniji? Budući da imate konekcije sa Europskom unijom, znate što znači sjediti za stolom i razgovarati, biti sugovornik, biti uopće u komunikaciji, dakle u procesima odlučivanja. Da, kao prvo, ja nikome ne dam da je veći domoljub od mene. Isto tako, vjerojatno i svatko drugi čovjek koji smatra sebe domoljubom ne može reći nekome: ti si veći domoljub od mene.
Zašto? Zato što radiš za dobro svojeg naroda i automatski si domoljub. To je za mene domoljub. A da vas pitam kao HDZ-ovca usput pa ćete nastaviti. A znači li isticati da ne volite manjine, da ne volite Europu, da ne volite Srbe, da ne volite ove, one, je li to, danas se i to nameće, znate, kao jedan od indikatora domoljublja, dakle jedna negativna definicija, znači ja sam minus ovo, automatski sam plus u smislu hrvatstva. To je jedan miks njihove nesigurnosti, govorim o toj takozvanoj desnici, to je prije svega njihova nesigurnost. Svi oni imaju nekakve probleme iz prošlosti, bilo bi jako zanimljivo istražiti tko je od njih bio ili netko njihov u Savezu komunista ili nije, to je druga stvar. Treće, to je nepoznavanje međunarodnih odnosa, položaja Republike Hrvatske u svijetu. To je nedostatak kvalitetnih programa i kvalitetnih politika. I onda ako sve to nemaš, uz sve ovo što sam nabrojao, jedan skup neznanja i nepoznavanja, onda je najlakše nekome drugome reći, ti nisi dovoljno dobar domoljub, nisi dovoljno dobar katolik, nisi dovoljno dobar zastupnik hrvatskog naroda. Izazivanje straha u odnosu na druge, pozivanje na mržnju. Smatram da je to nešto što bismo svi skupa trebali ostaviti u prošlosti i okrenuti se budućnosti. Zašto to govorim? Evo i članstvo u EU, koliko nam je toga pružilo samo putem europskih fondova. Bivanje u EU u vremenima evo, zadnje krize, korona krize, smo vidjeli šta znači biti dio EU za financije, za sigurnost financijskog sustava, za stabilnost banaka, za stabilnost tečaja, gdje vi, evo, premijer, ministri, svi mi sjedimo za jednim stolom sa svim razvijenim europskim zemljama i pokušavamo i nalazimo načine kako zajednički izići iz krize. To su konkretne borbe za nacionalne interese i ja vjerujem i nadam se da će ljudi zapravo to znat prepoznati kad izlaze na izbore, da vide tko nudi prazna obećanja, tko nudi zastrašivanje, tko poziva na ksenofobiju, a tko je taj koji ostvaruje ono što je obećao prije 4 godine, tko ostvaruje program i tko radi za boljitak naših građana na posljedku. Evo, spomenuli ste između ostalog i korona krizu koja se ponovo aktualizira, dakle strah odnosno prijetnja ovoga virusa je ponovo na neki način došla u prvi plan i sada već nekako baratamo tim dvoznamenkastim brojkama u zadnja 24 sata. Bojite li se da bi možda opet ta stvar mogla izmaći kontroli i postoji li možda uopće zamisao ili opasnost ili mogućnost da se odgode izbori zbog toga? Mislim da neće biti odgađanja izbora, to gotovo sigurno mogu reći. Drugo, mi smo zemlja koja je možda i najbolje u Europi odgovorila na prvi onaj val koji nam se dogodio u ožujku i travnju. Treba podsjetiti da smo mi imali jednu od najmanjih stopa broja zaraženih, ali i broja umrlih. I tu svakako treba odati priznanje stožeru. Drugo, svi smo mi bili svjedoci da je taj broj novozaraženih bio nekoliko dana na nuli. I svi su lagano postajali nervozni, idemo otvarati i popuštanje, idemo s popuštanjima mjera, s otvaranjem gospodarstva. Turistički djelatnici su govorili trebamo otvoriti granice. I to je bilo očekivano da kada otvorimo granice da će jednostavno doći do pojavke jednog broja novozaraženih. Ja mislim da to još uvijek nisam ja zdravstveni stručnjak i ne mogu to, toliko naravno, o tome govoriti. Naravno, govoriti o tome, ali jednostavno sam spitao ono čisto ljudski, jer se bojite da bi to moglo sad opet ići u nekom smjeru da nas dovede do situacije u kojoj smo bili tijekom ožujka i travnja. Ali ono što je još jedno pitanje, to je pitanje ekonomskih posljedica koronavirusa. Mi znamo da je ova vlada evo svojim programom zapravo više od 500.000 ljudi osigurala plaću od 4.000 kuna, dakle kao mjeru zaštite radnih mjesta i očuvanja radnih mjesta, ali isto tako znamo, gospodine Bilaver, da ta praksa ne može u nedogled ići. Dakle, nas sad čeka jesen, čeka nas zima. Očekujete li kao političar koji razumije ekonomske i političke procese da će nas možda na jesen i zimu dočekati možda jedno tužno razdoblje gdje ćemo svjedočiti možda brojnim otkazima, padu gospodarskih aktivnosti? U tom trenutku i u veljači i travnju, jer još u siječnju su počele pripreme vlada za krizu koja je dolazila.
kao malo koja europska zemlja. U veljači, ožujku i travnju smo vidjeli što znači imati odgovornu vladu koja zna donositi kvalitetne poteze. Vlada je s današnjim danom isplatila oko 5,3 milijardi kuna za plaće zaposlenih i za doprinose, za mirovinsko zdravstveno. 610 tisuća radnika je primilo plaću 4 tisuće kuna. U isto vrijeme, prije nekoliko mjeseci, Bernardić, sada pretendent na mjesto premijera, je govorio da ćemo imati 400 tisuća nezaposlenih. Škoro je nedavno u intervju rekao da je to bilo totalna glupost dati tolike novce kome? Našim radnicima. Oni zapravo su zazivali da ljudi idu na burzu. Što je vlada napravila? Vlada je dala novce za očuvanje radnih mjesta. Gospodarstvo nije stalo. Stalo je u jednom trenutku. Međutim, kad su mjere popustile, svi ti ljudi su bili na svojim mjestima. Mi na današnji dan imamo isti broj zaposlenih kao i prije krize. I to je konkretan uspjeh vlade. Ono što nam slijedi, svi mi se nadamo da će doći vrlo brzo cjepivo i da neće doći do tako velikog drastičnog širenja kao što je ono bilo proljeće. Međutim, vidimo i sami da je nepredvidljivo ponašanje tog virusa. Koliko ja znam i čujem najave, neće doći do velikog zatvaranja kao što je to bilo onda. Ipak se sad ljudi i mi i građani, svi mi građani, ali i vlada i stručnjaci znaju na koji način se taj virus ponaša. Ono što je ohrabrujuće da svi ovi zadnji slučajevi nemaju tako izražene simptome kao što su imali u proljeće. Kažem, nisam zdravstveni stručnjak, međutim, ono što je poruka vlade da i dalje ide s onim mjerama za najugroženije sektore gospodarstva poput turizma, prometa, sa tim mjerama 4000 kuna i plaćanje doprinosa. Samo inače podatak, za područje Zadarske županije je isplaćeno preko 170 milijuna kuna, za Šibensko-kninsku 97 milijuna kuna za plaće. I jednom kvalitetnom reakcijom i ministra financija je očuvan sustav, proračun je očuvan, napravljene su preraspodjele uz vrlo mala zaduženja, što je jako bitno za napomenuti. Mi nismo išli u velika zaduženja da bismo sve to isfinancirali. Mi spremni dočekujemo i jesen. I ne daj Bože da se to pojavi opet takva pandemija na jesen. Možemo reći da smo zaista spremni to dočekali, a to je odgovorno upravljanje krizom i odgovorna reakcija Vlade Republike Hrvatske. Pričamo malo sada na projekte i nacionalne i zadarske, pa bih vam tu postavio tri pitanja koja mi se čine zanimljiva za naše ljude, ali prije toga, evo, jedna zanimljiva vaša rečenica, nisam znao da podaci stvarno tako katastrofično izgledaju, ako je točno što ste vi napisali, da na početku mandata ove vlade, da ste zatekli jedan jedini ugovoreni projekt u području segmentu prometa, a da ih sad ima oko stotinjak već realiziranih. Je li to stvarno takva diskrepancija? Nažalost, zatekli jedan, a sad ih imamo 100. Nažalost, to je točno. Jer da smo zatekli više, danas bismo imali puno više projekata bi se pokrenulo. 2016. godine sam imenovan, pardon, početkom 2017. godine sam imenovan za pomoćnika ministra koji sam bi tad vodio upravu za europske fondove. Kasnije sam postao državni tajnik za more i europske fondove. U tom trenutku smo imali ugovoreno 0,05% sredstava koje su nam na raspolaganju iz europskih sredstava. Jedan jedini projekt je bila nekakva studija za upravljanje prometom na području grada Osijeka. Mi danas nakon 3-4 godine imamo potpisanih 100 ugovora iz europskih sredstava, ugovorenost je preko 120%. Kada tome prebrojimo projekte koji su financirani iz drugih izvora financiranja, dolazimo do brojke od preko 200 projekata. Meni je nemoguće sve to nabrojati koliko su i oni, i njihovi iznos se kreće oko 20 milijardi kuna, od čega je 15 milijardi kuna bespovratnih sredstava. I tu govorimo o onom benefitu našeg članstva u Europskoj uniji, gdje mi stvarno razvijamo cijeli niz projekata financiranih bespovratnim sredstvima. I onda ima onih koji pišu, pa i meni često na Facebook, a koliko ste uplatili? Pa odgovor je njima da smo uplatili mnogo, mnogo, mnogo manje nego što smo
povukli tih sredstava. Znači, doduše i to se evo neprovjereno stalno lansira. Ja ne znam, mislim, ljudi to lansiraju vjerojatno zato što žele da fabricirati podatke, ali to je nešto što je mjerljivo, što je poznato, što je egzaktno. Dakle, odgovor na pitanje, da li smo mi financijski imali veći benefit od ulaska nego što mi plaćamo to članstvo u EU, mora biti egzaktan odgovor. Razlika je preko 20 i nešto milijardi kuna u ovom trenutku. U plusu. Da. To obični građani ne moraju znati, ali kad političari to kažu, onda moraju biti odgovorni kad govore te podatke, a znamo da na političkoj sceni ima oni koji govore da ne, da je obratno, da smo mi više potrošili nego što smo dobili od članstva Europskoj uniji, pa vas zato to pitam, evo da se tako eksplicitno odgovorite na to pitanje. Gospodine Bilaver, vaše ime je dosta bilo vezano u zadnjih mjeseci i uz jedan projekt koji je evo nama Zadranima tu jako drag i važan, a to je rekonstrukcija i obnova naše Zadarske rive i to tamo sve od mosta do Pozdrava suncu, pa od Pozdrava suncu dalje sve do sveučilišta, vrijedan projekt 75 milijuna kuna. Što taj projekt donosi, što će se zapravo dogoditi? Ja znam jedan da će se onaj gat proširiti, još da to poduljiti, još jedno 14 metara, ali što još zapravo će tu se dogoditi kad taj projekt bude realiziran? Dobro, znači idemo, taj projekt je vrijedan 75 milijuna kuna, 85% je iz evropskih sredstava bespovratno, 15% je osigurano u proračunu Ministarstva prometa. Znači lokalna razina ne plaća ništa? To je apsolutno... Znači država daje 15%, a Evropska unija 85%. Znači 100%. Od ovih 75 milijuna. Od 75. Dobro. Ono što je bitno za napomenu, svi mi znamo u kakvom je stanju naša riva, ali i onaj dio Liburnske obale od mosta prema Carini. Znači, kad hodate, gledate, hoćete uganuti nogu. I mislim da je to zahtijevalo hitnu obnovu. Mi smo to obećali nakon onog jakog razornog juga koje je pogodilo bilo Zadarsku rivu. I naravno, u međuvremenu smo smislili način kako na koji način povući evropska sredstva. Da bismo povukli evropska sredstva, morali smo proširiti lučko područje Lučke uprave Zadar. To ne znači, mene su tada neki napali, da mi dovodimo sada velike tankere, trajekte na rivu. Međutim, jasno kažem, to ne stoji. Nikakav trajekt, nikakav tanker, niti kruzer neće biti vezane bilo gdje na Zadarskoj rivi, toga se ne treba plašiti. Zadarska riva je na korist i na usluzi svim našim građanima, ona je otvorena, ona je tu da bi se održavale sve manifestacije, da bi ljudi mogli šetati negdje uz najljepši pogled na svitu i to će moći raditi i u buduće. Ja sam na to ponosan, ja se zahvaljujem i gradu Zadru, i Zadarskoj županiji, i Lučkoj upravi Zadar, što su stvarno bili jako za taj projekt. I šta on obuhvaća? On obuhvaća obnovu, što smo spomenuli, od mosta do Carine, od Pozdrava suncu do zgrade sveučilišta, u izgledu kakav on jest. Osim što će se još izvući 14 metara mula, a što je zapravo povratak na sliku kakva je bila prije 100 godina, prije bombardiranja 45. Tamo će biti jedan mali svjetionik koji je napravljen naravno sve u dogovoru i sa konzervatorima, ali će taj mul imati i jednu ulogu štiteći lijevu i desnu obalu rive od razornih djelovanja valova. Tako da, evo, a i to smo imali priliku vidjeti kad je bilo ono veliko jugo zapravo da dosta toga oštećeno upravo uslijed djelovanja valova. I mene veseli što je ugovor spreman za potpis. Mi ćemo ga potpisati ovih dana i to nije zbog kampanje, to moram reći, jer mi potpisujemo zadnje 4 godine, nema mjeseca valjda da ne potpišemo nekakav ugovor na području grada Zadarske županije. Mi ćemo ga, kažem, ovih dana potpisati i to je zapravo zeleno svjetlo da Lučka uprava napravi natječaj za odabir izvođača radova i da u dobrim okolnostima ti radovi krenu na jesen. Da. I je li predviđeno otprilike od potpisivanja ugovora i pokretanja radova koliko bi trebali trajati radovi do realizacije Sigurno projekta? Sigurno da će biti negdje oko, ono će biti u fazama, znači neće u cijelosti biti cijela riva, cijeli poluotok zatvoren, on će se raditi u fazama, nekakve godinu i pol dana mislim da bi trebalo to biti. Dobro, uglavnom bili ste vrlo jasni, nema velikih tankera, nema, dakle nećemo iznevjeriti Hitchcocka koji je rekao da je to najljepši zalazak sunca na svijetu, tako da moramo tu njegovu brendirati, tu njegovu izjavu. Samo ćemo vratiti
stvari sjaj kakav onaj zaslužuje. Dobro, evo, naši otočani su jako zainteresirani za ulaganja u lučku infrastrukturu baš na otocima. Dakle, evo, kako stojimo s tim, imali tu, i tu ima, zna biti nezadovoljstva, svaki otok i otočić smatraju sebe prioritetom. Koliko je po tom pitanju do sada država uložila i koji su sada projekti najzanimljiviji? Znam da je u Tkonu to bilo jako aktualno. Država je najprije jako mnogo uložila u lučku infrastrukturu za vrijeme dok je ministar prometa bio gospodin Kalmeta. I tu se pokazuje koliko je bitno i važno biti u ministarstvu koje može donijeti kvalitetne projekte u naš grad. U ovom mandatu mi smo potpisali ugovore financirane iz europskih sredstava osim Rive u obnovu i rekonstrukciju luke u Salima, 55 milijuna kuna, te luke Tkon na Pašmanu. I to je, luka Tkon je bila prvi potpisan ugovor iz europskih sredstava. I to je isto jedna simbolika lijepa. Osim tih velikih luka, mi radimo i u suradnji sa Županijskom lučkom upravom na sanaciji niza luka, lučica i riva. Primjerice, obnova luke Silba, obnova uvala Jazina, gdje je ministarstvo sufinanciralo sve te projekte, obnova luke Drage, Pakoštani, počinjemo jedan veliki projekt u luci u općini Sukošan. Tu je naravno i Pag, tamo imamo je veliki projekt obnove luke Novalja. U Šibeniku je to obnova i izgradnja luke terminala Vrulje, Vrnaža, za one koji gledaju iz područja Šibensko-kninske županije, Vrnaža je projekt koji je u cijelosti isfinanciran iz sredstava Ministarstva prometa. Ove godine smo po prvi puta sufinancirali projekte uređenja pomorskog dobra koje je javne uporabe, koje nisu luka, pa je područje naše županije, 5 ili 6 općina je dobilo sufinanciranje, na to smo naravno isto ponosni. Sve skupa kad zbrojimo koliko je ministarstvo u ovom mandatu izdvojilo u lučku infrastrukturu, dolazimo do brojke od preko 200 milijuna eura na području cijele Hrvatske i možemo to nazvati kao jedna velika renesansa na našoj obali Jadrana. Vi ste, kao što smo na početku rekli, dakle Škabrnjanac, Zadranin Škabrnjanac, radite u Zagrebu, vezani ste naravno za Zagreb i poslom. Pa evo malo, kakve su vam veze sa vašom Škabrnjom, sa vašim zavičajem? Je li dolazite često, dolazite li prigodničarski, na fešte, doma, kako to izgleda? Pa evo, moji susjedi u Škabrnji mogu posvjedočiti, ja sam skoro svaki vikend u Škabrnji. Tu provodim svaki slobodan trenutak, ja i moja obitelj, naravno i u Zadru. Lijepo je u Zagrebu i Zagreb je lijep hrvatski glavni grad i apsolutno gore sam i studirao i sada radim u ministarstvu. Međutim, uvijek je lijepo se vratiti, lijepo je doći doma i prošetati malo i sresti sve drage ljude i rodbinu i prijatelje. Meni su tu zapravo i većina mojih prijatelja, cijela rodbina, tako da svaki svoj trenutak, to mi je nekako najdraže kad sjednem u auto, dođem na Lučko, kad krenem prema Zadru, tih 2 sata vremena stvarno ili nešto više. Evo Škabrnja, rekli smo baš malo ćemo se sad još dotaknuti naše Škabrnje koja je doživjela stvarno jednu neviđenu kalvariju u Drugom svjetskom ratu i to je zapravo jedno mjesto koje je, da tako kažem, zgaženo ne samo u nekom materijalnom smislu, u smislu ljudskih života i tragedija, nego je zapravo i duhovno zapravo zatrto mjesto. Tako da pretpostavljam da sad taj život koji tamo niče i buja zapravo u svakom pogledu predstavlja, što ste rekli, jednu renesansu života i u duhovnom i u materijalnom svakom pogledu. Pa jeste li zadovoljni, evo kako danas Škabrnja izgleda, a s obzirom da ta prošlost o kojoj govorimo nije bila prije 100-200 godina, to je još uvijek recentna prošlost, evo mi se sjećamo, mi smo srednja generacija, ja srednja generacija, pa se jako dobro sjećam, a i vi ste bili dijete, dakle i vi se sjećate te tragedije. Kako danas Škabrnju doživljavate, je li Škabrnja na neki način, da tako kažem, oslobodila se tog tereta kojeg naravno kao ljudi i kao kraj nose zbog te strašne tragedije? Pa ima jedna slika, kad smo se vratili u Škabrnju, onda je u osnovnoj školi, odmah kad bi ušli u predvorje, pisala na ćirilici dobrodošli u mrtvo selo. To je onako jedna grozna poruka koju su četnici ostavili.
Međutim, ne da nije mrtvo selo, Škabrnja je itekako živo selo. U Škabrnji se rađa više ljudi nego što umire. U Škabrnji je i osnovna škola i vrtić puni djece, puni života. Mene to jako veseli. Naravno, tu je još dosta stvari koje se infrastrukturno mogu napraviti da bi taj život bio još kvalitetniji i da bi mlade obitelji ostajale živjeti u Škabrnji. Gledajte, mi smo ponosni i u ratu smo stvarno bez ikakvih kalkulacija da moji stariji, naši stariji prijatelji, rodbina, sumještani, dali sve od sebe, ostavili i poslove, išli u rat i prošli velika većina svih 4 godine rata. Kasnije se vratila skoro u 100%-nom broju, svi su se vratili u Škabrnju. I to su ljudi koji su, uz to što su ponosni, što su to pravi domoljubi, oni su i vrijedni. Svi, većina Škabrnjanaca radi i na poslovima, naravno, i privatno, što u drugim sferama. Međutim, svi oni i obrađuju svoju zemlju i iskorištavaju ono što nam je Bog dao, a to je jedna od najkvalitetnijih plodnih ravnica koje imamo u Hrvatskoj, kao i cijeli Ravni Kotari. I sigurno sam ponosan na to što Škabrnja buja životom i što ima svoju budućnost, svjetlu budućnost. Evo, kad smo već kod bujanja života, da ne zaboravim i postaviti jedno pitanje koje sam se doduše sad sjetio, budući da je ono nekako ušlo u fokus nekakvih predizbornih nadmetanja, a to je pitanje pobačaja. Dakle, to se sad nameće kao, čak se i politički mišići bildaju na tome ko kakav stav ima o tome. Evo, vi ste mlad čovjek, ali ste i rekao bih i roditelj ste i katolik ste i tako. Je li se ta uopće rasprava po vašem mišljenju odvija na jedan način koji je, da tako kažem, primjeren i može li se uopće iščitati iz toga tko je tu sad za ovu ili onu varijantu neki oblik domoljublja, hrvatstva, katoličanstva, ne znam već što. Ja o tome stvarno nemam sad, pa vas pitam ovako. Ja mogu osobno reći ono kako ja na to gledam. Mislim da bi bilo puno bolje za jednu kvalitetnu raspravu da govore oni koji znaju nešto o tome. I sa duhovnog pogleda i sa znanstvenog pogleda. Način na koji se o tome raspravlja u našem medijskom prostoru je neprimjeren po mojem mišljenju. Ja kao vjernik, katolik, se zalažem i smatram da život započinje začećem i samim time sam, ne mogu biti pristalica pobačaja. Dijete je dar Boži, dijete je najveća radost za svakoga koji ima djecu. I mislim da bi država kao takva trebala napraviti sve na edukativnom polju, na području savjeta, edukacije, da do pobačaja nikad ne dođe. Međutim, nisam za zabrane. To vam govorim zato što sam razgovarao i sa mnogim svećenicima koji nisu za zabrane, jer zabrane kao takve mogu doprinijeti razvoju ilegalnih pobačaja koje mogu naštetiti i zdravlju same žene koja ide na pobačaj. I zabrane kao takve nigdje, koliko je meni poznato, nisu doprinijele da broj pobačaja bude niži. Znači, ja sam apsolutno da se život očuva. Ja sam za to da država, ako treba, i pomogne da ne dođe do pobačaja, ali treba u jednoj kvalitetnoj raspravi naći zakonsko rješenje koje bi bilo najbolje za to da se život očuva i da se i dignitet žene očuva i da jednostavno... A i da se skupa i kao mediji, kao pojedinci, građani, imamo jednu višu razinu svijesti i odgovornosti kad se o takvim stvarima raspravlja, a ne da se razbacujemo... I za to treba vremena. A ne da se razbacujemo gotovim rješenjima, što bi trebalo... Za to treba vremena, a ne u kampanju koja traje 20 dana. Mislim da to nije primjereno na takav način razgovarati o tome. Gospode Bilaver, mi imamo jako malo vremena u sekundama, ali ću vam, evo, prepustiti da...
s obzirom da su izbori pred nama, da ste vi naš kandidat na jednoj od lista na izborima za Sabor 2020. Pa evo nekoliko riječi i poruka za sam kraj. Hoću u kameru ili... Možete gledati u mene, kamera vas snima. Pa evo, ja želim pozvati sve naše glasačice i glasače da iskoriste svoje pravo. To pravo imaju svaka 4 godine i mislim da je jako važno da iziđu na ove izbore 5. srpnja, da pogledaju programe, da pogledaju ljude. Ono što ja mogu reći da lista Hrvatske demokratske zajednice jest najkvalitetnija koju imamo, da najviše ljudi iz Zadra koji će zastupati interese Zadra, Zadarske županije, je smješteno upravo na listi Hrvatske demokratske zajednice, da vide sve ono što je Vlada Republike Hrvatske na čelu sa Andrejem Plenkovićem napravila u dosadašnjem mandatu i da u budućnosti, odnosno 5. srpnja, biraju sigurna radna mjesta, da biraju sigurno zdravstveni sustav, da biraju sigurno mirovine, da daju svoje povjerenje Hrvatskoj demokratskoj zajednici i sigurno Hrvatskoj. Gospodine Bilaver, hvala na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bio je to Josip Bilaver, državni tajnik u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture i kandidat na listi HDZ-a u 9. izbornoj jedinici. A ja vas lijepo pozdravljam i do sljedećeg susreta. Srdačan pozdrav, stojite mi dobro i 5. srpnja naravno izađite na izbore i glasujte po svojoj savjesti.